Kako držim baš? Premijer prvo opet je razgovarao. Koliko često ti ljudi razgovaraju? Ja se pokušavam vratiti u svoje vrijeme, nije to bilo davno. O čim imaš razgovarati s državnom odvjetnikom? Ajde sad, realno. Koje su to teme? Vidjeli smo da razgovara i nasama. Baš me zanima kako djeluju ta blagoglagoljenja. Kako izgledaju ti razgovori među ljudima? Ja te vrste razgovora nisam vodio. I s obzirom da se ne razmećem institutom pomilovanja, moja dužnost je da budem kritičan i direktan. I da govorim o situacijama kada sam potpuno, kad mi je jasno da se posao ne radi. Pitanje za gospođu Marušić, u njezinu stručnost ne ulazi. Pazite, taj posao radi mali broj ljudi. I u njihovoj stručnosti ili nestručnosti mi saznajemo post facto. Šta znam koliko je neko stručan? Kad vidim da je naručeno vještačenje u slučaju protiv Todorića, koje nije smjelo biti razmatrano ni minute, onda se pitam, je li tu itko zna što mu je posao? Je li tu itko zna što mu je posao?